i Sina i Svetoga Duha. Amen. Evo, Srbi se sastadoše na ovom mjestu, na mjestu gdje je Sveti Melkisedek. I ovo, oprosti, nije došao otac Jovan. Opusti ga nekoga. Ne umijete. Oprosti. Nastavi. Poče, oprosti. Nastavi. Vidite vi kako je ovo lijepo mjesto. Ovdje odmah sve oprošteno, unaprijed. Unaprijed, zato što smo njegovog roda, Svetog Melkisedeka. Dobro. Od njega rod. E sada, bit će malo beseda možda tvrđa, kako kaže naš brat advokat, ajde ga tamo sakrio se, izdvojeno mišljenje brata Jovana, eno ga tamo, evo. Zapisnik. Ona advokat tamo. E sad slučajte, znači... Ne, pjesma. Znači, mjesto je Svetog Melkisedeka. Jeste čuli svi vi ko je bio Sveti Melkisedek? Jesma. Nisu svi čuli sigurno. Niste čuli. Pa to je jedna ličnost koja je pokrivena i o njoj se veoma malo zna. I samo se kaže Hristos je bio po redu Melhi i po činu Melkisedekovu. I ništa drugo. A ko je bio taj čovjek? Car i prvosveštenik. Naroda salimsko kažu. Naroda koji je bio Božji. Naroda koji je nosio riječ Božju, Duha Svetoga. I ne samo to, nego ovdje na ovom mjestu. Sada me dobro slušajte. Onaj u koga se mi uzdamo i kažemo da smo mi rod Avramov. On sam, Avram, je dolazio ovdje da se pokloni Svetom Melkisedeku. I svoj desetak mu je dao i davo. I ne samo to, nego ga je šišao i kažu po predanju, sjekao mu nokte jer je bio kosmat i imao jake nokte. Znači, taj Melkisedek koga je pokrila istorija i zaborav je bio tako 10 puta veći od Avrama na koje se mi ugledamo. I sada gdje smo mi tu, jel braćo Srbi? Ima nas tu. Zašto govorim o Svetom Melkisedeku? U njegovom imenu, kako tamo stoji riječ i čin našeg Boga, Gospoda Isusa Hrista, samo u srpskom jeziku njegovo ime to znači. I ni u jednom drugom. Evo, braća Rusi, ovo nek slušaju. Melkisedek. Razdvojimo Melkisedek na slogove. Šta je slog? Nego Bog složen u trojici, jel tako? Jeste. 3 a 1. Kad razdvojimo ime Melkisedek, pa imamo Mel, L, Hi, ja sam čovjek iz Bosne, pa kažem sjede i K. Šta to znači? Međ, pa ima apostrof. L, znači ljude. Hi, Hristos, sjede i K, kako? Ja vam ne pričam to tako, nego zašto vam to pričam? Zato što je u srpskom jeziku azbuka ostala, koju mi ništa ne znamo. Samo razdavo kažemo ABVGD. Pa nije to ABVGD, nego to je, na ovo mjesto da kažemo, azbuki, jedi, glagol, dobro, jes, živjete, sila, zemlje, iže i zna. Kako ljudi mislite, naš on pokoj, rci slovo tvrdo uka, šta to znači? Prevod, šta, ne treba za pljeskanje, nije to za pljeskanje, ovo nije za pljeskanje. Az znači ja, prvi tvorac, nama govori i daje riječi koje ne znamo, i vi Rusi i mi Srbi. Možeš jednom azbuka, molim. Da završava. Az znači ja prvi tvorac. Buk znači Bog sveznajući. Vjedi znači vidim. Glagoljati znači riječi. I dobro znači dobro. On tih 5 riječi, 5 slova, potvrđuje sebe ljudima. I on kaže ja prvi tvorac Bog sveznajući. Vidim riječi dobre.
i dao je ljudima. Šta rade ljudi? Potvrđuju njega i njegovih 5 slova i kaže: on jeste živa sila zemaljskog prostora i zna kako ljudi misle. Treća, kao svaka molitva, to svaki sveštenik zna. Šta znači? Digneš ruku i kažeš: Oče svega, prostora svega, reci slovo potvrdnog nauka. Potvrdi da je to tako. To je vjeroispovjedanje u jednoga Boga. U jednoga Boga prije Hrista. Gdje ste to naučili? Nigdje, niko vam to ne kaže. Izgubljeni smo, svi. Imamo azbuku kao vjeroispovjedanje. A ne samo A, B, V, G. Ili šta znači abeceda, ABC. Onaj ko to ne razumije, to nije za njega. Ali je Srbinu i Rusu to slovo dato. I ne samo slovo, nego slovo je i slava. Da vidim da nije slovo slava, ko će mi reći? Samo u slovu je slava. Nikako drugačije. I znači, naučimo se da znamo ko smo. Ta azbuka, to jedno vjeroispovjedanje u Hrista, je bilo prije Novog Zaveta, prije Hrista. To je narod koji je nosio. Narod Izrael. Šta to znači u vašem ruskom i u našem srpskom jeziku? Izraja! U kojem to drugom jeziku narod se Izrael tako govori? Imenu, u kojem? Samo u srpskom i ruskom. Izrael znači narod Izraja. Ali ako Duh Sveti odstupi od nas, mi više nismo rajski narod. I ovdje se zove Izrael. Ali narod koji živi ovdje nije rajski narod. Tako se može desiti i nama i već se dešava. Da nas nema. Zato što nema u Duha Svetoga sebi. Nije više slovo riječi Božje Srb. Kako može biti neko drugi, neko Srbin, ako Duha Svetoga sebi nema? Kako? Nikako. Zato Sveti Melkisedek, ovdje onaj koji je bio i samo imao ime značenje u srpskom jeziku, je veliki i zaboravljeni. Naučite se da znate da je najveći, da ste carskog roda, ali carskog. Nemoj da se bojite u srcu. Da bo pa. Nećeš da ti.